Evo, nalazimo se u sredini Babonićeve ulice, ulazimo u zgradu sa 3 stana, na ulazu smo u stan potkrovni, stepenicama ulazimo u prostor stana, sa stepeništa ulazi se ravno u kupaonu, sa krovnim prozorom i određenom kosinom, ali dovoljnom prostranosti u samoj kupaoni u kojoj postoje čitav niz ugrađenih ormara. Odmah do kupaone nalazi se kuhinja, uređena na otvoren način, koja se koristi kao radni prostor, radni stol sa kompjutorom, a može biti i kompletno radna soba. Sljedeći prostor je spavaća soba, u kojoj nema niti jednog ormara da bi se dobilo na prostranosti. Najveći dio stambenog prostora zauzima dnevni boravak, koji je zamišljen kao jedna velika cjelina, ali se može pretvoriti u blagovaonski dio, za koji je i predviđen taj blagovaonski stol, sa 2 velika prozora prema vrtu, da bi dobili sliku gdje se nalazi kuhinja, kupaona i dnevni boravak, u kojem slijedu i mizu. A htjela bi upozoriti da se krajem dnevnog boravka postoji otvor za tavan gdje se može napraviti još galerija za spavanje. U dubini dnevnog boravka nalazi se otvor kojim se ulazi na tavan, još ostatak tavana do krova, visine čovjeka, gdje bi se moglo napraviti ili dječji prostor ili eventualno galerija za spavanje umjesto spavaće sobe. Ovo je pogled iz dnevnog sobe koja je za mene zapravo još jedna soba i vrijednost ljepote zelenila. Dio tog vrta pripada i ovom stanu, iako je ne etažiran. Napominjem da se stambeni prostor prodaje ovako kompletno opremljen kako je.